Ono što ja želim reći, Joško Gvardiol, povijest koju ja pratim u Hrvata, to je najbolji nogometaš hrvatski u povijesti sa 20 godina. Na njegovom nivou nije bio ni Luka Modrić sa 20 godina, nije bio ni Zvone, nije bio ni Veliki Žuti, ni Davor Šuker, ni moj Alen Bokšić, Neron. Dakle, on je sa 20 godina, niko od njih nije igrao na ovoj razini. Pričamo o svjetskom prvenstvu i pričamo dakle, o načinu. Ne govorimo o poziciji Branića. Ne, nego oni su različite pozicije, mm-hmm. Hvala Bogu. Ali na ovome nivou nijedan od njih nije igrao. Ja to odgovorno tvrdim. O klasi, poziciji, talentu, različite uloge možemo razglabati.